Ok, dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Družimo se uz redovno čitanje Bhagavat Purane, odnosno Šrimad Bhagavatama. Došli smo, odnosno još uvijek smo na 13. poglavlju i ovo je zadnje predavanje na ovo poglavlje. Pričali smo o tome kako je, dakle ovo je priča o odlasku Dhritarashtra. Dhritarashtra napušta dom, jedan od starješina Kuru dinastije koji je veći dio svog života živio zapravo materialistički, motiviran sebičnim interesima u duhovnom i materialnom slijepilu. I pod kraj života njegov brat Vidura, o kome smo pričali u zadnjim predavanjima, veliki bakta, učitelj, je odlučio zadnji put pokušati pomoći svom starijem bratu i na neki način ga potaknuti na da krene putem duhovnog uzdizanja. I Dhritarashtra je konačno čuo riječi i zadnji put smo diskutirali o tome i Igor nas je podsjetio da je zapravo jedan od razloga zašto Dhritarashtra ranije nije mogao čuti duhovne upute, vrijedne upute, iako je živio u okruženju koje je jako poticano za duhovnost, jest materijalna vezanost. I sad ga je Vidura podsjetio da pod kraj života više zapravo nema ništa. Ništa. Ne postoji više niti jedna iluzija za koju bi se mogao primiti i dalje nastaviti njegovati materijalnu vezanost, jer je već u poznoj životnoj dobi i Dhritarashtra je ovaj put čuo vrijedne upute i bez razmišljanja krenuo na mjesto, sveto mjesto hodočašća, kako bi vršio pokore i strogosti primjenjujući aštanga jogu s ciljem da dostigne duhovno prosvjetljenje. I završili smo poglavlje sa opisom kako je obaviši svoje jutarnje duhovne dužnosti Yudhishthir primijetio da, kralj Yudhishthir je primijetio da nema njegovog strica niti strine niti drugog strica Vidure i postao jako, jako, jako uznemiren. I pitao je također Dhritarashtrinog osobnog tajnika Sanjaya. Sanjaya je također bio jako tužan, osjećao se na neki način prevarenim. I tada se na tom mjestu pojavio božanski svetac Narada Muni kako bi rasvijetlio tajnu, misteriju nestanka. I u isto vrijeme iskoristio tu priliku da poduči primarno kralja Yudhishthira, ali i sve na dvoru, ponovno na duhovnom znanju. Dakle, vidjevši Naradu, Yudhishthir se obratio na sljedeći način: o sveta osobo, ne znam gdje su moji stričevi otišli, niti mogu naći svoju strinu, isposnicu, koja je ožalošćena gubitkom svojih sinova. Nalek si kapetanu broda na velikom oceanu i možeš nas usmjeriti k našem cilju. Tako oslovljen, Devarši Narada, najveći među baktama, filozofima i božanski svetac, reče: Ši Narada reče: o pobožni kralju, ne jadikuj ni za kim, jer je svatko pod upravom svevišnjeg gospodina. Stoga ga sva živa bića i njihovi vođe obožavaju tražeći njegovu zaštitu. On je taj koji spaja živa bića i razdvaja ih. Dakle, Narada Muni umiruje Yudhishthira duhovnom porukom. Jer Yudhishthir cijeli život njeguje zapravo duhovne vrijednosti i zbog toga ima kapacitet čuti i razumjeti. I ove riječi nisu samo utjeha, već su i usmjerenje kao
što je Judištir oslovio narodu. Nalek si kapetanu broda na velikom oceanu i možeš nas usmjeriti k našem cilju. Dakle, svrha ovih riječi nije samo, narodinih riječi, nije samo umiriti Judištira, već ga usmjeriti na pravi put kojim i on treba krenuti vrlo uskoro i kojim će krenuti. Prabhupada prekrasno piše: svako je živo biće, kako u materijalnom, tako i u duhovnom svijetu, pod upravom svevišnjeg gospodina, božanske osobe. Počevši od prvorođenog bića Brahme, gospodara svemira, pa do beznačajnog mrava, svi se pokoravaju naredbi svevišnjeg gospodina. Tako je podređenost gospodinove upravi prirodni položaj živoga bića. Budalstvo živa bića, osobito ljudi, neprirodno se bune protiv zakona svevišnjega i zato su kažnjeni mentalitetom asure ili bezbožnošću, odnosno to je mentalitet kršitelja zakona. Živo se biće stavlja na određen položaj po nalogu svevišnjeg gospodina, a potom se pomjera s tog mjesta ponovno po njegovom nalogu ili po nalogu njegovih opunomoćenih predstavnika. Brahma, Shiva, Indra, Chandra, kralj Judištira ili u suvremenoj povijesti Napoleon, Akbar, Aleksandar, Gandhi, Subhaš Ghosh, Nehru, svi su gospodinovi sluge. Po njegovoj vrhovnoj volji došli su na svoje položaje i po njegovoj volji bivaju s njih uklonjeni. Nitko od njih nije neovisan. Takvi vođe mogu prkositi gospodinu, ne priznajući njegovu nadmoć, ali kao rezultat toga padaju u ruke još strožih zakona materijalnog svijeta i ispaštaju različite bijede. Samo glup čovjek kaže da nema Boga. Narada je uvjeravao kralja Judištira u tu čistu istinu, jer ovaj je bio jako tužan iznenadnim odlaskom svojih stričeva i strine. Kralj Dhritarashtra bio je stavljen u taj položaj u skladu s njegovim prošlim djelatnostima. Već je ispaštao zbog svojih djela i uživao zbog svojih dobrih djela. Imao je srećom dobrog mlađeg brata Viduru i po njegovoj uputi napustio dom, te raščistivši s materijalnim svijetom, krenuo putem spasenja. Obično nitko ne može smišljeno promijeniti tijek dosuđene mu sreće i nesreće, dakle vlastitim naporima ili planovima. Svatko ih mora prihvatiti kako dolaze po suptilnom uređenju kale, nepobjediva vremena. Beskorisno je pokušavati spriječiti ih. Stoga je najbolje nastojati dostići duhovno spasenje. Ta je povlastica dana samo čovjeku, zato što on ima razvijen um i inteligenciju. Samo su čovjeku namijenjene različite vedske upute za dostizanje duhovnog spasenja. Tko zloupotrijebi tu povoljnu priliku, zlorabeći razvijenu inteligenciju za hedonizam, uistinu biva osuđen i stavljen u različite vrste nedaća. U sadašnjem životu ili u budućem životu. Na taj način svevišnji svima upravlja. Znači, Narada Muni ovdje ukazuje na činjenicu da je svako živo biće podređeno vrhovnoj volji svevišnje božanske osobe. Čak i kad negiramo postojanje Boga, mi smo podređeni božanskim zakonima. I to je najčešće možda i najveći apsurd da nam se događa da nerijetko u različitim inkarnacijama se ponašamo kao da smo mi Bog i negiramo vrhovnu moć božanske osobe. Međutim, Narada Muni ukazuje na činjenicu da bez obzira na poziciju moći i utjecaja koju imamo, tu poziciju smo dobili milošću božanskih zakona i milošću istih tih zakona ćemo izgubiti tu poziciju. To je jednostavno tako. I stoga Prabhupada jako lijepo objašnjava da je besmisleno da živo biće troši energiju kako bi
Da, i Prabhupada elaborira dalje objašnjavajući da sukladno našim djelatnostima mi sebi priskrbljujemo sreću i nesreću. I o tome smo pričali i utorak. Dakle, sreću i nesreću si sami priskrbljujemo svojim djelatnostima, jer sve što se događa u našem životu je zapravo očitovanje materijalne energije koja korespondira s našim željama pod upravom nadduše ili božanskog principa u srcu svakog živog bića. I pokušati djelovati, koristiti inteligenciju, vještine i sposobnosti na način da umanjimo one situacije koje nas unesrećuju i da na neki način umnožavamo, odnosno multipliciramo one situacije koje nam navodno donose sreću i radost ili komfor, čovjek bi trebao svoju dobru inteligenciju iskoristiti za njegovanje duhovnog znanja, shvaćajući da i povoljne i nepovoljne okolnosti nas zapravo drže zarobljenima u materijalnoj svjesnosti. I stoga je ljudski oblik života namijenjen za duhovno uzdizanje. To je poruka Narada Munija i Prabhupada jako lijepo objašnjava tu činjenicu. Narada Munija objašnjava kako se dakle svako mora prihvatiti te Božje zakone koji dolaze pod suptilnim uređenjem kale ili nepobjediva vremena. I vrlo uskoro će Narada Muni objasniti da kala ili vrijeme, zapravo da se Krišna, Bog osobno manifestira kroz vječno vrijeme. Kala osmi, ja sam vrijeme, Krišna kaže u 10. poglavlju Bhagavad Gita, upućujući na činjenicu da čak i za osobe koje negiraju njegovo duhovno postojanje, transcendentalnu prirodu, on se pojavljuje u formi vječnog neumitnog vremena, nad kojim nitko nema moć. Dakle, unutar tog konteksta vremena koje nam je dato u određenom utjelovljenju, mi proživljavamo različite situacije i niti jedan trenutak tog vremena ne možemo vratiti. Neke situacije možda doživljavamo sa žaljenjem, jao, kad bih samo mogao vratiti vrijeme i drugačije djelovati. Ali, nažalost, to nije moguće. Ali je moguće da iz određenih životnih iskustava apsolviramo važne lekcije. A najvažnija lekcija je da shvatimo svoju duhovnu prirodu koja je neodvojiva od Boga. Dakle, mi smo vječno odvojeni djelić Boga, ali smo vječno povezani sa Bogom. I stoga u biti nitko nije ateist. Neko zbog svojih vrlo snažnih hedonističkih inklinacija negira postojanje vrhovne volje i transcendentalne persone božanske osobe i djeluje kao, pokušava djelovati kao uživatelj i kontrolor, i stoga svjesnost čovjeka postaje prekrivena ateističkim mentalitetom. I stoga takva osoba biva na neki način, njena svjesnost biva kontaminirana demonskim mentalitetom, koji se može definirati jednom riječju kao sebičnost. Međutim, kada osoba, ispričavam se, kada osoba shvati svoju izvornu duhovnu prirodu i počne djelovati na način da se poveže sa svojim duhovnim izvorom, njena izvorna duhovna priroda postaje u potpunosti manifestirana i potpuna manifestacija te duhovne prirode jest djelovanje kao sluga Boga. A to onda možemo nazvati kultura nesebičnosti, dakle suprotno od ovog mentaliteta asura, odnosno demonskog mentaliteta koji je sebičnost, nesebičnost je božanski mentalitet. I Narada Muni ovdje ukazuje da je to zapravo glavna dužnost ljudskog bića. Jer je u ljudskom obliku tijela
možemo promišljati o takvim temama. Nadalje Narada kaže, kao što je krava vezana dugačkim užetom provučenim kroz nos, tako su ljudi sputani različitim imenovanjima iz vedskih spisa i na taj način prisiljeni pokoravati se naredbama Svevišnjega. Svako živo biće, piše Prabhupada, bilo ono čovjek, životinja ili ptica, misli da je slobodno, dok je zapravo pod upravom gospodinovi strogih zakona. Takva je priroda materijalnog postojanja. Gospodinovi su zakoni strogi, jer se ne mogu kršiti ni u kakvim okolnostima. Lukavi razbojnici mogu izigrati državne zakone, ali ne i zakone koje je uspostavio vrhovni zakonodavac. Ako se čovjek imalo ogriješi u Božji zakon, to će ga odvesti u propast. Zakoni Svevišnjega općenito su poznati kao skup religijskih normi koje se mogu razlikovati u skladu s različitim životnim okolnostima. Temeljno je načelo, međutim, isto u svim pravim religijama. Pokoravati se volji Svevišnje božanske osobe. Slijeđenjem tih religijskih normi. Sva se živa bića u materijalnom svijetu izložila opasnosti uvjetovanog života po vlastitu izboru i tako su uhvaćena u zamku zakona materijalne prirode. Jedini način izbavljenja iz te zamke jest život predanosti gospodinove volje. No umjesto da se slobode okova iluzije maje, budalasta ljudska bića postaju vezana različitim imenovanjima, kao što su brahmana, kšatrija, vajšja, šudra, hindus, musliman, katolik, indijac, Amerikanac, Europljanin, Kinez itd. Stoga sami sebe prisiljavaju pokoriti se gospodinovim naredbama u onom obliku u kojem su one predstavljene u svetim spisima i državnim zakonima. Državni ustavni zakoni nesavršene su kopije religijskih zakona. Svjetovna bezbožna država dopušta građanima da krši Božje zakone, ali ne dopušta da krše državne zakone. Iako građani slijede nesavršene zakone koje je stvorio čovjek, jako pate zato jer ne slijede Božje zakone. U uvjetima materijalnog postojanja svaki je čovjek po prirodi nesavršen i ne postoji mogućnost da čak i materijalno najnapredniji čovjek donese savršen zakon. S druge strane, u Božjim zakonima nema nesavršenstva. Kada bi se vođe obrazovali prema Božjim zakonima koji su gospodinovi opunomoćeni predstavnici, prilagodili različitim životnim okolnostima, ne bi više bilo potrebe za privremenim zakonodavnim vijećima sastavljenim od ljudi koji nemaju jasan cilj i viziju krajnje svrhe postojanja. Privremeni državni zakoni stalno se mijenjaju, ali Božji zakoni su uvijek isti. Izvršavajući gospodinove naredbe, uvjetovana sa živa bića postupno oslobađaju okova materijalnog postojanja. Pravi je položaj živog bića da bude vječni sluga svevišnjeg gospodina. Kada dostignu oslobođenje, živa bića služe gospodina s transcendentalnom ljubavlju i uživaju život poput Boga, a to je život potpune slobode, ponekad kao jednaki gospodinu, a ponekad čak i kao nadređeni gospodinu. Međutim, u materijalnom svijetu padaju iluziju i žele gospodariti drugim živim bićima. Svako živo biće želi gospodariti drugima. Taj stav gospodarenja uzrokuje daljnji nastavak uvjetovanog postojanja. To traje sve dok se ne predamo gospodinu i ne vratimo u svoj izvorni položaj vječnog sluge gospodina. Tako glasi posljednja uputa Bhagavad Gita i svih drugih priznatih svetih spisa u svijetu. Prabhupad se referira na zadnju uputu koju Krišna daje Arjuni. Sarva dharmam parityajamam ekam sharanam vraja ahamam pape moksha. Pape bio moksha ishyami mashucha. Koja glasi, napusti sve vrste religije i samo se predaj meni. Ne boj se, zaštitit ću te. Dakle, to je zadnja uputa kojom Krišna na neki način
ujedinjuje sve upute koje je dao kroz Bhagavad Gita. Sve upute koje postoje u Bhagavad Giti su sadržane u toj, možemo reći, ključnoj uputi. I da, kad čitamo i slušamo ovakve teme, onda se stječe dojam da živo biće mora živjeti nekakvim životom porobljenosti i podređenosti. A s druge strane, postoji potreba za slobodom. Iz toga može postojati otpor. Međutim, važno je razumjeti da se ovdje ne govori o podređenosti religijskim institucijama, već se govori o prepoznavanju vrhovne volje koja je prisutna i koja nas ionako drži pod kontrolom. Dakle, kad promatramo život i svijet, mi smo stalno neslobodni zapravo. Imamo situacije kad dođe, recimo, mi ne možemo reći sad ne želim da zađe sunce, želim da bude dan još 10 sati. Možemo to reći, ali nemamo nikakav utjecaj na to. Kroz 2 sata će biti noć. I noć će trajati do sljedećih 8 sati do jutra. I ne možemo reći ujutro, u 5 sati kad počinje izlaziti sunce, ja bih još da je mrak jer mi se spava, umoran sam. Ne, sunce će izaći. Ili ne možemo čak niti reći, ne želim ići spavati, želim biti budan. Možemo pokušati, ali prije ili kasnije će nas san oboriti. Dakle, zakonitosti koje postoje u prirodi su toliko snažne i moćne da se ne možemo boriti protiv toga. Možemo reći, ne želim da uskoro dođe jesen, želim da ljeto bude još par mjeseci. Ne možemo utjecati na to. Mi možemo željeti i pričati takve stvari, ali zapravo nemamo kontrolu nad tim. I kada to prepoznamo i shvatimo kako se sve odvija pod vrhovnom voljom božanske osobe, i kako je djelovanje pod upravom božanske osobe najprirodnije stanje postojanja, posebno ako prepoznamo, ako naučimo prepoznavati prekrasnost Božje osobnosti i razvijemo zahvalnost, privrženost i ljubav prema Bogu. Takve djelatnosti se nazivaju bhakti ili ljubavna predanost Bogu i takve djelatnosti nas dovode u poziciju potpune slobode. Toliko velike slobode da, kao što je ovdje rečeno, da živo biće može djelovati čak i na razine superiornije od Boga. Ali, ako pokušavamo djelovati kao neovisni uživatelji, kontrolori i vlasnici, naša slobodna volja je jako skučena zapravo. I u tom kontekstu je važno razumjeti da ovakve izjave u kojima duhovni učitelji komentiraju riječi Bhagavad Purane, velikih svetih osoba kao što je Narada Muni ili u konačnici Krišna, to služi kako bi nam pomogli da razumijemo koja je naša prirodna pozicija. U konačnici Krišna je objasnio to i citirao sam taj tekst nekoliko puta u Bhagavad Giti, kako Daivih Ješa Gunamayi Krišna objašnjava ovu moju božansku moć koja se očituje kroz 3 gune materne prirode koje očituju fizičku realnost je nemoguće nadići. Nijedno živo biće se ne može oduprijeti toj moći. Ali, kada živo biće prihvati svoj prirodni položaj života potpune predanosti Bogu, onda s lakoćom nadilazi utjecaj materne prirode. I vidjet ćemo kako je vrlo uskoro će Narada Muni opisati kako je Dhritarashtra prepoznao u riječima Vidure kako cijeli život pokušava nešto iskontrolirati zbog svoje vezanosti, zbog svojih različitih imenovanja i iluzija o svojoj prirodi i o tome tko je on stvarno. I na kraju je poražen u svakom smislu. Dakle, cijeli život on pokušava biti kralj. I jedno vrijeme je čak i djelovao kao kralj, djelujući kao VD
držitelj dužnosti kralja, u ime dječaka Pandava dok nisu odrasli. Međutim, nije tu poziciju shvatio kao čast i privilegiju služenja, već je postao vezan za tu ulogu. Ja želim biti kralj. I zbog tog, kada je izgubio tu poziciju, je osjećao veliku bol. Ali prije tog je tu poziciju pokušavao braniti čak i žrtvujući stotinu vlastitih sinova. Najprije je on pokušavao biti kralj, a onda je pokušavao stvoriti prilike i aranžmane da njegov sin bude kralj. Ne Judištir, već njegov sin. Zbog materijalne vezanosti. Dakle, on nije razmišljao što je najbolje za svijet. On nije razmišljao o tome da Judištir je čovjek savršenog karaktera, Judištir je svetac, Judištir je čovjek koji živi da bi služio druge, dok je moj sin sebičan. Nije razmišljao o tome, nego je razmišljao iz perspektive vezanosti. O, ja želim biti kralj. Ja želim vladati i upravljati. I ta vezanost je bila toliko snažna da je dovela do užasnog rata u kojem je poginulo toliko puno ljudi. I na kraju je Dhritarashtra poražen u svakom smislu. Čak mu je i dostojanstvo poraženo. I na to mu je ukazao njegov brat Vidura. Dakle, živiš kao pas od milostinje Bhime koji ti je ubio sinova. Kakvog smisla to ima? I Narada Muni će objasniti da je zbog toga Vidura, čuvši te moćne duhovne upute svoga brata, doživio prvu razinu transformacije. Dakle, te riječi su presjekle čvor vezanosti za komfor obiteljskog života u kojem je živio. Dakle, obiteljski život sam po sebi nije problematičan. Dapače, to je tvrđava koja nas štiti. Ali je poanta kako je živio Dhritarashtra obiteljski život, a kako je živio Judištir. Dhritarashtra je jednostavno životario u komforu, sigurnosti i materijalnog obilja, bez ikakvog utjecaja i moći, dok je Judištir, bilo je ranije opisano, svakodnevno obavljao svoje duhovne dužnosti i onda zapravo živio za to da služi prađu ili stanovništvo na način da osigurava i materijalne i duhovne uvjete da svi mogu duhovno prosperirati. To je razlika između Judištira i Dhritarashtre. Stoga, ta vezanost za komfortnu situaciju je bila glavna, kako bih to rekao, zapreka na putu prosvjetljenja za Dhritarashtru. I Vidura je znanjem i mudrošću, plastično mu objasnivši u kojoj poziciji, sasjekao tu vezanost i stvorio mogućnost za Dhritarashtru da krene putem duhovnog prosvjetljenja. I sada ćemo čitati kako je Dhritarashtra, već smo čitali nekoliko tekstova, ali Narada Muni će opisati kamo je otišao i što je radio. Ali prije tog će još opisati malo prirodu vezanosti. Kao što dijete po vlastitoj volji slaže i razbaci igračke, tako i gospodinova vrhovna volja spaja i razdvaja ljude. Moramo znati da nas je na određeni položaj u kome se sada nalazimo dovela volja svevišnjega, u skladu s dijelima koje smo počinili u prošlosti. Kao što je rečeno u Bhagavad Giti 13.23. Svevišnji je gospodin prisutan kao lokalizirana paramatma nad duša u srcu svakog živog bića i daje sjećanje, znanje i zaborav i zato zna sve o našim djelatnostima na svakom stupnju našeg života. Dodjeljuje posljedice naših djela stavljajući nas na određeno mjesto. Bogatašev se sin rađa sa srebrnom žlicom u ustima, ali dijete koje se rodi kao bogatašev sin zaslužuje takav položaj i zato ga dobiva po gospodinovoj volji. Dakle, nije slučajno rođeno, već je svojim aktivnostima u prošlosti, u prošlom životu zaslužilo takvu poziciju.
U određenom trenutku, kada bude vrijeme, gospodin će ga odnijeti čak i ako su i dijete i otac sretni zajedno i ne žele se rastati. Dakle, važno je razumjeti da ti aranžmani se ne događaju hirovitom voljom Boga. Ono kao, e sad, dosta ste uživali, sad ćete malo biti rastavljeni. Ne, ne, ne. Postoje zakonitosti, akcije i reakcije, koji savršeno funkcioniraju. I to su božanski zakoni, čija svrha je da dvojaka. Prva, da živom biću omogući da ispunjava različite vrste želja koje god želi. A druga, glavnija svrha je da živo biće kroz to konačno prepozna i shvati koja je stvarna svrha njegovog postojanja. I da shvati da je najprirodnije stanje postojanja biti povezan s Bogom, neodvojeno od njega. Dakle, naše djelatnosti nas dovode u određenu poziciju i odnose s te pozicije. Božanski zakoni su samo instrument kroz koji se to događa. Krišna kao ona duša u srcu, to smo čitali u 13. poglavlju Bhagavad Gita, je poput ptice, dakle dvije ptice sjede na grani drveta. Jedna je atma, to smo mi, duša, koja uživa u plodovima drveta. Druga ptica je nadduša, paramatma, ili Bog, koji je svjedok naše djelatnosti. Mi zaboravljamo. On ne zaboravlja jer je neograničen. I jednostavno nas vodi u skladu sa sklonostima, afinitetima i željama koje smo razvili, djelujući u određenoj životnoj uvjetovanosti, nas vodi u nova životna iskustva, nova tijela i tako dalje. I kada živo biće iskoristi tu određenu količinu slobodne volje i prepoznaje u riječima uzvišenih duša kao što je Narada Muni ili u susretima s osobama koje djeluju kao predstavnici Narada Munija, kada prepozna moćnu duhovnu poruku takvim riječima, započinje transformirajući proces ili proces transformacije svjesnosti. I tada nadduša svjedočeći intenzitetu te želje stvara okolnosti za živo biće da može dostići svoju izvornu duhovnu prirodu. Niti bogataš, niti siromah ne mogu odlučivati s kim će se sresti i s kim rastati. Netko može prigovoriti da je gospodin dužan dodijeliti nam rezultate naših djela i da je stoga neumjesno uspoređivati ga s djetetom koje se igra kako hoće. No, nije tako. Moramo uvijek imati na umu da je gospodin vrhovna volja i da za njega zakon ne vrijede. Zakon karme uglavnom znači da osoba dobiva rezultate vlastitih djela, ali u posebnim slučajevima po gospodinoj volji takve se posljedice također mijenjaju. No ta se promjena može dogoditi samo gospodinovom voljom i nikako drugačije. Stoga je primjer djeteta naveden u ovom tekstu posve prikladan, jer je vrhovna volja apsolutno slobodna činiti što god želi. A kako je sve savršena, nema pogrešaka ni u jednoj njezinoj djelatnosti ili posljedici. Te posljedice gospodin posebno mijenja u slučaju čistih bhakti. U Bhagavad Giti 9.30.31 gospodin obećava da će čistog bhakti kojemu se bezuvjetno preda štititi od svih vrsta posljedica grijeha i u to nema sumnje. U povijesti svijeta postoje stotine primjera da je gospodin promijenio karmu živog bića. Ako je u stanju promijeniti posljedice nečijih prošlih djela, onda njegova osobna djela zacijelo ne izazivaju karmičke posljedice. On je savršen i za njega i zbog toga nije podložen zakonima karme. O kralju, bilo da smatraš da je materijalno tijelo uništivo i da je ono što ga pokreće vječna duša, ili da se sve nalazi u neosobnom aspektu apsolutne istine, ili pak da je sve što postoji neobjašnjen spoj materije i duha, bol rastanka je posljedica iluzorne vezanosti i ničeg drugog.
Živo biće sastavni dijelić vrhovnog Boga, a prirodni mu je položaj biti gospodinom dragovoljni sluga u ljubavi. I onda kada je uvjetovano u materijalnom svijetu i onda kada je slobodno, puno znanja i vječnosti, ono je vječno pod upravom svevišnjeg gospodina. No oni koji nisu upućeni u istinsko znanje iznose mnoge neosnovane teorije o pravom položaju živog bića. Međutim, sve filozofske škole priznaju da je živo biće vječno i da je prekriveno propadljivim i privremenim materijalnim tijelom, sastavljenim od pet elemenata. Vječno se živo biće, po zakonu karme, seli iz jednog materijalnog tijela u drugo. Stoga, kada duša prijeđe u novo tijelo, tj. Kada u određenom trenutku sadašnje tijelo bude uništeno, to ne treba biti razlog za žaljenje. Neki vjeruju da se duhovna duša nakon što se oslobodi zatočeništva u materiji stapa s vrhovnim duhom. Neki pak ne vjeruju u postojanje duha ili duše, već vjeruju u opipljivu materiju. Iz svakodnevnog iskustva vidimo tako mnogo preobražaja materije iz jednog oblika u drugi, ali ne žalimo zbog takvih promjena. Bez obzira koje mišljenje prihvatimo, božanska energija se ne može zaustaviti. Nitko ne može zaustaviti njezino djelovanje i stoga nema razloga za žaljenje. Dakle, Narada Muni daje primjer da bez obzira koji je naš glavni svjetonazor ili motiv iz kojeg djelujemo ili uvjerenje pod kojim djelujemo, da li je duhovno, da li je materijalno, da li je impersonalno ili personalno, u svakom kontekstu bol rastanka je posljedica iluzorne energije. Na koji način, Prabhupada objašnjava u komentaru, ja bih dodao sljedeće, da svakodnevno se događa da netko umre, ali mi ne obraćamo previše pozornost na to. Svakodnevno se događa da neko prolazi kroz različite životne patnje i probleme. I ni tom ne pridajemo važnost. Osim u slučaju kad se događa nekom ko nam je blizak, nekom ko nam je drag, nekog kog dobro poznajemo ili nekog o kome nešto znamo. Tad promišljamo. Ali svakog trenutka neko živo biće stradava. I Narada Muni će to objasniti vrlo uskoro, da je praktično svako živo biće hrana nekom drugom. To je, nažalost, priroda ovog svijeta i svakodnevno se događaju boli i rastanci, ali nas to ne dira dok se ne dogodi u kontekstu onog što smatramo ja i moje, odnosno dio onog za što smo vezani. I u tom smislu ta bol rastanka je zapravo iluzorna, jer mi poznajemo živo biće samo neko vrijeme. Nekog poznajemo možda cijeli život i blisko smo povezani, recimo obiteljskim vezama. Nekog poznajemo kraće, s nekim smo bliže povezani, s nekim samo na razini poznanstva ili ono čisto čuli smo za nekog. Međutim, mi stvarno ne znamo koje je to živo biće. Dakle, to živo biće mi poznajemo u kontekstu uloge koje ima u određenom tijelu, koje je povezano s nama. Odnosno, s našom ulogom u tijelu u kojem se mi nalazimo. I Vede nas toga podučava, ili duhovna znanost nas podučava, da su susreti i rastanci živih bića poput susreta i rastanaka grančica na rijeci. Dakle, vodena površina spoji dvije grančice i onda ih ponovo nakon nekog vremena razdvoji. Na isti način u... Ti nam sjećaš da si znaš, kao, ono, ne imaš nekad neke, bolje meni tako, neke ljude, sjetna ih prvi put i zna ovu osobu, zna, ovu dušu zna. Da. Postoji neki osjećaj prepoznavanja. Da, ono, instant. Da, jer uopće ne bi bilo čudno da je nas je rijeka života u nekom trenutku spojila i onda opet razdvojila i onda ponovo spojila u nekim drugim tijelima. To je situacija s kojom se svi susrećemo.
I stoga žaliti za živim bićima ili bol rastanka je plod iluzije. Dakle, Judištir je osjećao bol rastanka i Narada Muni objašnjava, hej, razmišljaj iz perspektive duhovnog znanja. Čak i Judištir daje puno dublji i veći značaj Dhritarashtri nego što ga on ima u njegovom životu. To pokazuje Judištirove kvalitete, o tome sam zadnji put govorio. Iako je Dhritarashtra u tri navrata sudjelovao u pokušaju ubojstva Judištira i njegove braće i cijeli život mu radio o glavi, Judištir se ponašao kao da mu je on dragi stric koji je cijeli život djelovao kao ono, kao kako bih to rekao, dobročinitelj. Toliko je plemenit Judištir. I ovdje je bitno razumjeti kako iako zbog plemenitosti osjećao bol rastanka, ta bol je plod iluzije. I istu stvar je Arjuna slušao od Krišne na početku Bhagavad Gita. Krišna mu kaže, dogovoriš učene riječi, zapravo govoriš gluposti. Jer učena osoba ne žali za odjećom. Ne žališ da se više nećeš sa tom odjećom družiti. Kako? Kajem da žališ da se nećeš više družiti sa tom odjećom. Da, poanta je da mi žalimo zbog vezanosti. Dok si ti tu u tom tijelu, nećeš se više družiti sa tom. Točno. Mi se zapravo vezujemo za ideje. Prabhupada je napisao pjesmu koja se naziva Vrindavan meditacija, dok je živio u Vrindavanu. I onda nabraja svoje rodoslovlje, članove svoje obitelji. I onda kaže, gdje su oni sad? Samo lista imena. I nekih sjećanja. Ali u stvarnosti, mi se najčešće ne povezujemo na potpuno duhovnoj razini. Nego povezujemo se sa idejom, sa ulogom i sa pokušajem da stvarimo neku razmjenu. Da li to znači onda da istinski možemo voljeti samo Krišnu, a ne drugo živo biće? Ne, to ne znači to. Sad želim reći nešto skroz suprotno od ovog. Stavit ćemo dve postavke. S druge strane, Narottamdas Thakur, veliki svetac iz 15. 16. 16. stoljeća, žali za društvom Rupe Sanatan Gosvamija Čeitanje Nityanande. Prekrasna pjesma koja se obično pjeva na dane odlaska velikih bhakta. Ijan Ilo prema dana ima drugačiji naslov. I on kaže, gdje su velike duše kao Rupa Sanatana? Gdje je Ramachandra? Ramachandra je njegov prijatelj. Četanjan i taj. Razbit ću glavu o stijenu i ući ću u vatru jer ne mogu sresti ove velike duše. Znači, bol razdvojenosti od tih velikih duša je puno veća nego da razbije glavu o stijenu ili da uđe u vatru. Sad, kako to razumijeti? Znači, to su najgled dvije oprečne stvari. Narada Muni ovdje govori Judištiru da je bol rastanka posljedica iluzorne vezanosti i ništa drugo. Dok s druge strane, Narottamdas Thakur izražava ogromnu vezanost za ove velike duše. Rješenje je objasnio Kapiladev u trećem pjevanju Šrimad Bhagavatam o svojoj majci Devahuti, objašnjavajući kako vezanost definira našu svjesnost. I ako smo vezani na materijalnoj razini, kroz koncept aham, ameti, ja i moje, što je zapravo definicija lažnoga identiteta ili lažnoga ega, ja sam tijelo i uloge koje
igram kroz to tijelo. I drugi su tijelo i uloge koje igraju kroz to tijelo. Vezanost na toj razini kreira materijalnu svjesnost. Dok vezanost za duhovne osobe koje nose svjetlo kreira duhovnu svjesnost. Vezanost za Krišnu kreira duhovnu svjesnost. Što znači da kada naučimo kako je sve povezano s Krišnom, onda možemo voljeti druga živa bića čak i više nego što ih volimo na razini ja i moje, jer ih volimo u odnosu s Krišnom, odnosu s Bogom. Prepoznajemo, kako bih to rekao, Božju zraku u svakom živom biću. Prepoznajemo božanski princip, prepoznajemo da je svako živo biće dijete Boga. I stoga osoba koja je u duhovnoj svjesnosti, ona osjeća privrženost prema svakom živom biću. Primjer je recimo Franjo Asiški, koji je poznato je da je bio vegetarijanac i da je drugovao sa pticama i sa različitim životinjama. Ima jako blizak odnos, doživljavao ih je kao vlastitu braću. Jer je mogao vidjeti kako su povezane s Bogom. Dakle, duhovno znanje nam pomaže da vidimo kako živo biće povezano s Bogom. I na taj način ga možemo voljeti još više nego da ga volimo samo na razini ja i moje koncept. Ne znam da li je to odgovor na tvoje pitanje. Uglavnom, Prabhupada piše, svako je živo biće sastavni dijelić vrhovnog bića, a prirodni mu je položaj biti gospodinov dragovoljni sluga. Aha, to smo već pročitali. I onda kada je uvjetovan u materijalnom svijetu i onda kada je slobodno, puno znanja i vječnosti, ono je vječno pod upravom svevišnjeg gospodina. Dakle, bol rastanka od bilo čega nastaje zbog vezanosti. Dakle, mi ne osjećamo bol i patnju samo kada izgubimo dragu osobu, kao u ovom slučaju Judištir. Mi doživljavamo bol i patnju i kada ostanemo bez neke stvari za koje smo vezani. Zar ne? Što smo vezani za nešto, to je bol gubitka veća. Ali s vremenom vidimo da vrijeme izliječi tu bol nekako. I iz tog isto možemo zaključiti kako je u konačnici ta bol i patnja koju smo proživjeli zbog gubitka nečeg skroz nepotrebna. Možete biti vezani za imetak. Jer da izgubite imetak, ali na neki način život ide dalje i ok, izgubio sam i to je to. Ne, tako na primjer i s ljudima mojima koji su umrli nakon nekog vremena, jednostavno više ne patiš, to je istina. Ono, kao, nije da ih zaboraviš, ali ne osjećaš više. Pa da. A da li onda ako izgubimo tako duhovne osobe kao tako jesi, to je rekao. Kao narod tam da stane. Da li oni dalje osjeća? Da, znači, ne može prestati. On ih je na kratko sreo. Čitanju Nityanandu u stvarnosti nije sreo. U misličnim iskustvima, da. Ali nije bio njihov suvremenik. Sa Gosvamijima, posebno živom Gosvamijem, u kojem je bio učitelj, je bio suvremenik. A pretpostavljam da je sreo i Rupu i Sanatanu i ostale. Međutim, on piše o toj boli rastanka upravo iz te duhovne perspektive. Jer prepoznaje kako su te velike duše svjetlo naše. Takve velike duše nas povezuju s Bogom. I stoga se ne razlikuju od Boga. Ovdje na početku. Ne razlikuju u smislu, oni nisu Bog, ali djeluju na isti način kao Bog. Prabhupada piše, Devarši Narada je opisan kao Bhagavan, jer je gospodinov najpovjerljiviji bhakta. Oni koji gospodina uistinu služe s ljubavlju, jednako se odnose prema gospodinu i njegovim veoma povjerljivim bhaktama. Dakle, oni koji stvarno žive život predanosti Bogu s ljubavlju, jednako tretiraju Boga i njegove povjerljive bhakte. I sad će biti opisano zašto. Takvi su bhakte vrlo dragi gospodinu, jer svuda putuju da bi propovjedali njegovim slavama
na različite načine i revno se trude urazumiti abakte ili osobe koje su zaboravile Boga, preobraćajući ih u gospodinove bakte. U stvari, zbog same prirode svog položaja, živo biće ne može biti abakta. A postane li to, znači samo da se ne nalazi u svom prirodnom stanju života. Gospodinovi povjedljivi bakte liječe takva obmanuta živa bića i zato su gospodinu najdraži. Gospodin kaže u Bhagavad Giti da mu nitko nije draži od onoga tko propovijeda o njegovim slavama kako bi preobratio osobe u zaboravu da se ponovo sjete. Takvim se osobama kao što je Narada Muni mora odati svo dužno poštovanje kako se odaje samoj božanskoj osobi. Kralj Judištira i njegova plemenita braća pokazali su to primjerom, ukazavši sve počasti Naradi koji nije imao drugog posla osim što je sa svojom vinom, žičanim glazbeni instrument, pjevao o gospodinovim slavama. Ok, dalje. Stoga se ostavi zabrinutosti koja se javila zbog tvog nepoznavanja jastva. Sada razmišljaš kako će oni, bespomoćna jadna stvorenja, opstati bez tebe. Narada Muni kaže Judištiru, ti si zabrinut kako će oni stari i nemoćni sad bez tvoje brige. Jedino zbog neznanja mislimo da su naši rođaci i prijatelji bespomoćni i ovisni o nama. Po naredbi svevišnjeg gospodina, svakom se živom biću pruža potrebna zaštita u skladu s položajem na kojem se nalazi. Gospodin je poznat kao Bhutabrit, onaj tko štiti sva živa bića. Čovjek treba samo obavljati svoju dužnost jer ga nitko osim svevišnjeg gospodina ne može zaštititi. To je jasnije objašnjeno u sljedećem tekstu. Ponekad se čini, ok, ali zašto, ako je svako zbrinut, zašto postoje beskućnici, zašto ovo ili ono. Ali poanta je da određena materijalna situacija određenog živog bića je nešto što je svako živo biće kreiralo samo. I ta situacija služi tome da svako živo biće uči svoje lekcije. I mi se možemo truditi to promijeniti. Ali najdjelotvornija stvar koju možemo učiniti je da živom biću damo znanje o njegovoj izvornoj duhovnoj prirodi. I kad živo biće stekne to znanje, onda može zapravo promijeniti svoju situaciju. Zapravo, kada živo biće stekne to znanje, ta izvanjska situacija mu više nije ni pretjerano bitna. Kao recimo primjer Vidure. Zato je Vidura velika duša. On je bio u situaciji da je živio u komforu kraljevskog okruženja. Dakle, iako je bio rođen kao sin sluškinje, on je živio na dvoru, on nije živio u kraljevskoj palači, imao je svoj apartman, nije dijelio apsolutno svo obilje kraljevskog života, ali živio prilično komforan život i bio cijenjen u društvu. S obzirom da nije bio materijalno vezan, kad ga je Duryodhana izvrijeđao, on je s lakoćom napustio to mjesto, za razliku od Dhritarashtre koji to nije mogao. Iako su mu Pandave ubili sve sinove, praktično. To je razlika između njih dvojice. I zato je Vidura velika duša. Dakle, Vidura nije razmišljao, ajoj, a sad ću izgubiti komfor, a kako ću ja, nego jednostavno je krenuo i njegova supruga zajedno s njim išli su od mjesta do mjesta hodočašća i živjeli kao iskusnici. 20 godina su tako živjeli. To je teško shvatiti zapravo. Jako te je teško shvatiti. Što pokazuje da su dobrovoljno prihvatili svoju situaciju bez raspoloženja žrtve. To smo rekli da je problem Dhritarashtre da je bio stalno u mentalitetu žrtve. Da njemu nisu date mogućnosti i prilike kao njegovom bratu Pandu i tako dalje. I da je zapravo njegov cijeli život jedna velika nepravda. Tako on razmišljao. I nije mogao prihvatiti tu situaciju. Međutim, Vidura je
s lakoćom prihvatio situaciju života bez komfora, jer je imao višu vrijednost. I mogao je shvatiti da sve ono što je za Duryodhanu bila vrijednost, je ogroman kamen spoticanja, dok za njega to nije predstavljalo vrijednost, već za njega je vrijednost predstavljalo duhovno znanje. I stoga je susretao velike mudre ljude, najprije je sreo Udavu, pa je sreo Maitreju i učio od takvih osoba o duhovnom savršenstvu. I zbog tog unutarnjeg osjećaja mira i zadovoljstva, on nije bio ovisan o izvanjskim situacijama. Isti primjer pokazuje Ramachandra kada odlazi u progonstvo na 14 godina. I Pandave u konačnici prihvaćaju svoju sudbinu i odlaze živjeti u šumi 12 plus 1 godinu. To su neki od pokazatelja kako funkcionira taj sustav nevezanosti za komfor materijalnog života. Stoga je sretna mogućnost ako čovjek u nekoj fazi svog života dobije priliku otići na mjesta hodočašća i živjeti zapravo jednostavniji ispusnički život. To je ogroman blagoslov koji zapravo, često kad reflektiram svoj život, razmišljam o tome. Nekako u toj fazi života mi je to bilo skroz normalno, uopće nisam, ali imao sam sreću da sam 10 godina putovao kao misionar, gdje zapravo nemate, čak ni ne znate gdje ćete sutra ili preko sutra noćiti. Ok, u današnje vrijeme je to lakše nego kad kao vidura putujete po mjestima hodočašća, ali se Krišna brine. Dakle, Krišna osigura da je vidura sreo neke saduje koje su mu ponudili smještaj vjerojatno, ili je posjećivao neke hramove gdje su mu dali smještaj. Ali znam, evo, ja sam s kolegama, često imamo takvu situaciju, jednom smo u Slavonskom Brodu živjeli 2 tjedna u dvorištu, spavali u kombiju, bilo nam je bitno samo da imamo vodu, da se možemo istuširati i da možemo funkcionirati na taj način. Zašto? Jer smo imali viši cilj, mi smo imali misiju. Naša misija je da pokušamo ljudima dati duhovno znanje. I stoga taj materijalni komfor, ok, danas spavam u kombiju, sutra ću spavat, ne znam, negdje drugdje, možda u nekom krevetu, preko sutra na stolovima u slačionici lokalnog nogometnog kluba, gdje Krišna osigura smještaj. I kad je čovjek mlad, to je vjerojatno puno lakše. Ali to je takav kapital, da je onda puno lakše se odvajati od, čak i dobrovoljno, od određenih materijalnih zona komfora. A isto tako kada dođu situacije koje nas prisile na odvajanje, to puno lakše ide. Za nekog je to agonija totalna. Ono, ostati bez ovog ili onog, pozicije utjecaja, moći, imenovanja, imovine, to je jako, jako teško. I Dhritarashtra je bio u takvoj situaciji, njemu je bilo jako teško, ali pod kraj života, kada su sve iluzije i vezanosti otišle, kao što nas Igor poučio zadnji put, mogao je čuti riječi Vidure i shvatiti. I isto tako sad Krišna ovdje podučava ne samo Judištira, već cijeli dvor o prirodi materijalnog svijeta, o prirodi duhovnog svijeta i na koji način živo biće može neutralizirati patnje i boli rastanaka s kojima se susreće. Ovo materijalno tijelo, sazdano od 5 elemenata, pod upravom je vječnog vremena, kale, djelovanja karme i guna materijalne prirode. Budući da je već u raljama zmije smrti, kako onda može zaštititi druge? Dakle, Narada upućuje Judištiru, ti si isto već u raljama zmije smrti. Samo je pitanje kada će se to manifestirati. Dakle, kako onda uopće misliš da ti možeš zaštititi nekog? Ali da, Judištir kao kšatrija može djelovati kao zaštitnik opunomoćen božanskom voljom. I vrlo uskoro ćemo vidjeti primjer
dakle Arjuna, koji je bio, sljedeće poglavlje je odlazak gospodina Krišne. Nakon što je Krišna okončao svoje zabave i svoju misiju, on je odlučio napustiti svijet. I Arjuna je bio povjeren zadnji zadatak da se pobrine za Krišne kraljice. Krišna je otišao u Dvaraku, Krišno kraljevstvo, i cijeli konvoj je krenuo prema Hastinapuri. Na putu su ga napali nekakvi bezvezni banditi koji su ga porazili i oteli mu kraljice praktično. Dakle, Arjuna koji je nepobjediv, Arjuna koji može sam pobijediti 10.000 moćnih ratnika, grupa bandita ga je, uličnih ga je, kako bih to rekao, porazila. Zašto? Zato što odlaskom Krišna Arjuna izgubio svoju moć. I to je bila na neki način lekcija za Arjunu također. Ali o tome ćemo detaljnije pričati. Dakle, da, živo biće, kao što Narada Muni ovdje kaže, čije tijelo je sačinjeno od 5 elemenata pod upravom vječnog vremena kale, djelovanja karme i guna materijalne prirode. Kako onda može zaštititi nekoga? Ali može kada djeluje kao sluga Boga da ga Bog upunomoći. Onda može. Ali na razini vlastite sposobnosti, snage i moći, ne. Uvijek, kao što je Prabhupad naveo sve ove velike povijesne osobe, neke pozitivne, neke negativne, su na toj poziciji moći voljom Svevišnje Božanske osobe. I djeluju kao moćni vladari ili što god već, neko vrijeme, i onda odu sa scene. To tako ide. Živo bića koja nemaju ruke, pljen su za one koji ih imaju, a oni bez nogu pljen su četveronožaca. Slabi su hrana jakima i opće je pravilo da jedno živo biće hrana za druge. Sustavni zakon održavanja života u borbi za opstanak donijela je vrhovna volja i nitko ga ne može zaobići nikakvim planiranjem. Živa bića koja se došla u materijalni svijet protiv volje vrhovnog bića počinjena se u vrhovnoj moći zvanoj Maja Shakti, gospodinovom opunomoćenom zastupniku. Svrha je Devi Maje da dodjeljuje kazne i nagrade uvjetovanim živim bićima, Prabhupada piše. Taj zakon, ako tigar, gospodinovom opunomoćenom zastupniku svrha je te Devi Maje, izgubio sam nije. Nitko nije dovoljno jak da se zaštiti od napada jačega, a po gospodinovoj volji postoje sustavne kategorije slabih, jačih i najjačih. Ako tigar pojede slabiju životinju, čak i čovjeka, suvišno je žaliti, jer je to zakon svevišnjeg gospodina. Ali ako zakon kaže da se ljudsko biće mora održavati na račun drugog živog bića, ali iako zakon kaže da se ljudsko biće mora održavati na račun drugog živog bića, postoji i zakon razuma, jer je ljudsko biće stvoreno da se pokorava zakonima svetih spisa. Taj zakon ne vrijedi za životinje, jer ga one ne mogu slijediti. Ljudsko je biće namijenjeno samo spoznaji i zato ne smije jesti ništa što najprije nije ponuđeno gospodinu. Gospodin prihvaća od svog bakte sve vrste hrane pripremljene od povrća, voća, biljaka, žitarice, mliječnih proizvoda. Bakta tada jede prasadam hranu koju je probao gospodin i tako postupno ublažava sve patnje u borbi za opstanak. To je potvrđeno u Bhagavad Gita 6.26. Čak i oni koji su navikli jesti životinje mogu nuditi hranu neizravno gospodinu, već nekom od njegovih zastupnika u određenim religijskim obredima. Svrha naloga svetih spisa nije ohrabriti one koji jedu životinje, već ograničiti ih u tom propisanim načelima. Živo je biće izvor hrane za druga jača živa bića. Nitko ne treba biti jako zabrinut za svoje uzdržavanje ni u kakvim okolnostima, jer živih bića ima svuda i nijedno ne skapava od gladi zbog nestašice hrane. Narada savjetuje kralju Judištiru
da se ne brine o gladi svojih stričeva, jer oni mogu živjeti od povrća dostupno u prašumama koje se ponudi Bogu kao prasadom i tako nastaviti napredak na putu spasenja. Iskorištavanje slabijeg živog bića od strane jačeg prirodni je zakon opstanka u različitim carstvima živih bića, jači uvijek proždiru slabije. Tu sklonost nije moguće spriječiti nikakvim umjetnim materijalnim sredstvima. Može se spriječiti jedino buđenjem duhovnog razuma ljudskog bića, primjenjivanjem duhovnih načela i duhovne prakse. U svakom slučaju, propisana duhovna načela ne dopuštaju čovjeku da kolje slabije životinje, već poučavaju o miroljubivoj koegzistenciji. Ne dopusti li čovjek životinjama da mirno žive, kako sam može očekivati miran život za sebe? Stoga slijepi vođe moraju shvatiti vrhovno biće, a zatim pokušati provesti Božje carstvo. Božje carstvo Rama Rađa ostaće mit sve dok se ljudima čitavog svijeta ne probudi duhovna svjesnost ili svjesnost Boga. Uglavnom, ovo je dosta dug opis kako funkcioniraju zakoni proždiranja u ovom svijetu, ali Prabhupada objašnjava da čovjek kao razumno biće ne može djelovati tako. Dakle, životinje djeluju isključivo po instinktima. Sloboda izbora u tom tijelu je toliko skučana da je praktično nema. Samo nagon, čisti nagon. A taj nagon dolazi od dna duše i ponovno je na neki način dozvola paramatme. Jer paramatma upravlja posljedicama djelovanja tog živog bića koje je prisiljeno biti u tijelu životinje. Dok čovjek ima razum i stoga ima odgovornost djelovati na pravilan način. O kralju, zato ovisi samo o svevišnjem gospodinu koji je bez premca i koji se kroz svoje različite energije očituje svuda, kako iznutra, tako izvana. I ovo je izuzetno važan komentar i tekst koji opisuje kako je svevišnji gospodin jedan jedini, ali se kroz svoje različite energije očituje u raznim oblicima. To čini jer je po prirodi blažen. Živa su bića također očitovanje njegove granične ili rubne energije i kvalitativno su mu jednaka. Njihov je broj neograničen, kako unutarnje, tako i izvanjskoj energiji. Budući da je duhovni svijet očitovanje gospodinove unutarnje energije, živa bića unutarnje kvalitativno su istovjetna s gospodinom i na njih ne djeluje izvanjska energija Maja Shakti. S druge strane, živa bića koja su onečišćena boravkom u materijalnoj kreaciji, fizičkoj pojavnoj kreaciji, iako kvalitativno istovjetna s gospodinom, poprimaju zapravo karakteristike njegove vanjske prirode i počinju doživljavati takozvanu sreću nesreću. Sva su takva iskustva, međutim, prolazna i ne utječu ni na koji način na transcendentalnu duhovnu dušu. Ona ih opaža samo zato što je zaboravila da je po svojim odlikama istovjetna s gospodinom. Dakle, mi doživljavamo bol i sreću zbog svjesnosti, a ta svjesnost je kreirana u dodiru s materijalnom energijom i nekad je pod utjecajem gune neznanja, nekad je pod utjecajem strasti, nekad je u vrlini. Dakle, percepcija. Ali niti jedno to iskustvo ne može utjecati na transcendentalnu vječnu duhovnu poziciju, odnosno transcendentalnu duhovnu poziciju vječnog živog bića. S druge strane, sam gospodin stalno pokušava izbaviti živo biće iz tog degradiranog stanja. To čini na dva načina. Iznutra ga ispravlja kao nadduša, a izvana preko svojih očitovanja u formi svetih osoba, duhovnih učitelja, bakta i razotkrivenih spisa. Čovjek treba ovisiti o gospodinu i ne biti uznemiren takozvanim očitovanjima sreće i nesreće. Treba postati duhovni učitelj i pomoći gospodinu u spašavanju pali duša. Jeste čuli? Slušatelji Bhagavatama. Dakle, trebate postati duhovni učitelji i pomoći gospodinu u njegovim izvanjskim djelatnostima kojima ispravlja pale duše. Samo po njegovu nalogu osoba treba postati duhovni učitelj,
a ne zbog vlastite materijalne koristi, radi nekog materijalnog dobitka ili da bi od tog napravila unosan posao kojim zarađuje za život. Vjerodostojni duhovni učitelj koji ovisjeći o Svevišnjem Gospodinu surađuje s njim, uistinu je istovjetan s Gospodinom. A zaboravne su duše samo iskrivljeni odrazi. Naroda stoga savjetuje kralju Judištiru da ne bude uznemiren takozvanom srećom i nesrećom, već da oviseći samo o Gospodinu ispunjava misiju zbog koje je Gospodin sišao. To mu je bila glavna dužnost. Ovdje ćemo stati i morat ćemo ipak još jedno predavanje posvetiti opisu. Ili zapravo mogu vam pročitati pa da završimo. Dakle, taj Svevišnji Gospodin Krišna je prerušen u sveproždiruće vrijeme Kalarupu, sada je sišao na zemlju da bi iz svijeta uklonio zavidne. Gospodin je već obavio svoje dužnosti da bi pomogao polubogovima i uskoro će privesti svoje planove kraju. Vi, Pandave, možete čekati sve dok je on ovdje na zemlji. O kralju, tvoje stric Dhritarashtra zajedno sa svojim bratom Vidurom i ženom Gandhari otišao na južnu stranu Himalaje gdje se nalazi sklonište velikih mudraca. Mjesto se zove Saptasrota ili podijeljeno na sedam, jer su se tamo vode svete Gange podijelile na sedam ogranaka. To je bilo učinjeno za zadovoljstvo sedam velikih rišija. Na obalama Saptasrote Dhritarashtra sada počinje primjenjivati aštanga jogu kupajući se tri puta dnevno, ujutro, u podne i navečer, obavljajući vatrene žrtvovanja Agnihotre i pijući samo vodu. To pomaže u ovladavanju umom i osjetilima i potpuno oslobađa osobu misli o prošlom životu i vezanostima i komforu. Tko je ovladao položajima sjedenja, jogičkim asanama i disanjem, može okrenuti osjetila k apsolutnoj božanskoj osobi i tako postati otporan na onečišćenja guna materijalne prirode, na svjetovne vrline, strasti i neznanje. Dhritarashtra je sjedinio svoj čisti identitet s inteligencijom da bi se stopio s vrhovnim bićem, znajući da je kao živo biće po svojim osobinama istovjetan s vrhovnim bićem, odnosno Brahmanom. Nakon oslobođenja od ovog ograničenog svijeta, uzdići će se na duhovno nebo. Zaustav je sve djelatnosti osjetila i postao otporan na njihovo međusobno djelovanje koje je pod utjecajem guna materijalne prirode. Napustivši sve materijalne dužnosti, sada nepomično sjedi. Ne budi mu zapreka na njegovom putu. O kralju, najvjerojatnije će za 5 dana napustiti tijelo koje će se pretvoriti u pepeo. Gledajući kako je muž gori zajedno sa slamnatom kolibom, njegova će čestita žena ući u vatru s napetom pozornošću. Istovremeno osjećajući i radost i žalost, Vidura će potom napustiti to mjesto i krenuti na sveto hodočašće. Nakon tih riječi, veliki se mudrac naroda zajedno sa svojim vinom otputio u zračna prostranstva. Judištir je čuvao njegov uput u srcu i tako se oslobodio svih jadikovike. Malo ćemo prokomentirati još ovo sljedeći put. Kako je Dhritarashtra napustio tijelo. Ali, dakle, Narada Muni je objasnio ukratko celokupnu duhovnu filozofiju kralju Judištiru i objasnio kako ne smije biti zapreka sada na putu Dhritarashtre svojim brigama, vezanostima itd. I dao mu je cijelu viziju. Dakle, Dhritarashtra je u dubokom transu i meditaciji, Prabhupada to opisuje u komentaru, toplinom svog tijela zapravo zapalio svoje tijelo. Dakle, njegovo materijalno tijelo je na taj način izgorelo. Ali ok, neki drugi put o tome, odnosno sljedeći put. Pitanje, Ana Marija, da smo stvarno i pravilno vezani za druge materijalno, bili bi zabrinuti samo za njihov duhovni napredak, zar ne? Pa da, ali to zapravo prestaje biti onda materijalna vezanost, to onda postaje duhovna vezanost.
i to je zapravo prekrasno. S jedne strane je zapravo bitno da živo biće prepoznaje dobronamjernike i da osjeća zahvalnost i privrženost, ali u isto vrijeme prakticira odvojenost. Znajući da na različite načine se Bog manifestira u našem životu kroz svoje agente. I zbog toga ta zahvalnost nije potrebna zato da bi se netko ko je dobronamjernik u našem životu osjećao dobro, nego ta zahvalnost je potrebna nama. Jer njom zahvalnost je zapravo izličaj prepoznavanja prisutnosti Boga u našem životu. Ali u isto vrijeme se ne vezujemo materijalno za komfor, ugodu, sreću, radost koju nam pružaju dobronamjernici u životu. Dakle, osjećamo zahvalnost jer je to način prepoznavanja prisutnosti Boga kroz te agente ili instrumente, kako god ih nazvati. I u isto vrijeme, na temelju znanja, se ne vezimo na način da ako instrumenti u nekom trenutku, dakle te instrumente nam Bog u jednom trenutku pošalje i u jednom trenutku ih opet makne. I ako se naviknemo na zonu komfora koju dobivamo i onda patimo kad su oni nestali, nažalost ta patnja onda je rezultat materijalne vezanosti, ne duhovne. Jer mi patimo zbog svoje, gubitka svoje komfortne zone. Tako da ovo kako si postavio, da smo stvarno pravilno vezani za druge, aha, napisala si nematerijalno, oprosti, ja sam slijep pa sam pročitao materijalno. Da, super, super, to je to. Dakle, nematerijalno znači da bismo bili zabrinuti samo za njihov duhovni napredak, točno. Dakle, to bi nam bila jedina zabrinutost eventualno, ako bismo imali zabrinutost. Hvala ti na toj poanti. Ti si nešto htio reći, bro? Ne znam, sad si to objasnio s jedne strane da osoba može biti vezana za njih, zbog, ali može isto biti vezana zato jer je stalo do njezine svjesnosti i na duhovnoj razini vezana. Da, da. Ako klijenti odu, ona može se bojati za svoj duhovni život, kako ću ja sad sam ili... Kužiš da, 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 da. Išta ko što se on žalio, gdje je sad, ovaj, je, sad, to je to, da. Znači, on zbog toga žali, da. Može biti simptom vezanosti više svesti. Ali to je opet duhovna vezanost. To je duhovna vezanost. Da, to je isto duhovna vezanost. To nije materialno, to je duhovno. Materialna vezanost je ako, ono, smoljimo zato što smo izgubili zonu komfora, ali ako zbog tog osjećamo bol rastanka jer nam je ono teže duhovno napredovati, osjećamo da bi nam bilo lakše i tako dalje, to je dan duhovna vezanost. Ali je poanta da to možemo, taj problem možemo riješiti tako da se sjećamo dobrih uputa, kao što ovdje rečeno Judištir je u svom srcu njegovao narodine upute. To je jako važna poanta, zadnji tekst, ali sad bih sam rekao da ćemo to sljedeći put. Dakle, to je onako ključna poanta. Nakon tih riječi, predzadnje. Gdje to? Aha, Judištira je čvrsto, Judištira je čuvao njegove upute u srcu i tako se oslobodio svih jadikovki. Dakle, on je njegovao, čuvao je te upute u srcu i na taj način se oslobodio svih jadikovki. Tako. Ok, hvala vam na pažnji. Sutra je festival koji je u Zagrebu. Dobrodošli.
čekam da mi Gokulendra potvrdi za predavanje, ali bit će predavanje na temu festivala. Slavimo dan pojave Krišnog brata Balarama i pjevat ćemo. Program počinje službeno u 6, ali nadam se da ćemo već u 5:30 početi pjevati. Pa negdje do 7 onda će biti predavanje i nakon tog je fina večera i tako to. Htio sam baš reći, dobio sam preglasnu poruku od drage Vesne koja nas prati, mislim znam je osobno. I baš mi je napisala koliko je značio ova druženja, da osjeća da je to satsanga. Vesna, pozdravljamo te, hvala ti. I satsanga znači zapravo sveto društvo u kojem se družimo s duhovnom energijom i da, cilj ovih druženja je to i cilj takvih festivala je isto to. Da se okupimo, da slavimo Krišnu i da diskutiramo o duhovnim temama. Hvala.